Iz Budimpešte nosim gorčinu svojih mađarskih kolega. Kod njih je situacija izrazito loša. Bilo kakav politički istup može im značiti i kraj filmske karijere. I Hrvatskom se širi sličan strah. Srbenka je film o 12-godišnjoj Nini, Srpkinji koja živi u Hrvatskoj i skriva svoju nacionalnost u strahu da će ju druga djeca u školi maltretirati. Film su unaprijed napali ekstremni desničari u Hrvatskoj, a prigrlila njihova braća po mržnju u Srbiji. Jergović govori publici, vi nemate pravo identificirati se sa Ninom, već samo s onima zbog kojih se Nina osjeća loše. Jer kad je netko u Srbiji snimio film u kojem pita Albance kako se osjećaju, kako žive u Beogradu?